Ja sam već nekoliko puta rekao u kameru i ovo je sad zadnji put da ću to ponoviti. Više neću o tom temi uopće razgovarati, ja neću stvarno ni odgovarati više na ta pitanja. Sad ću odgovoriti i završio sam s tom pričom što se tiče tog sastanka na Pantovčaku. Na tom sastanku je bilo 6 ljudi, kao što je rekao savjetnik premijera. I tih 6 ljudi, od tih 6 ljudi, 3 su čovjeka, 3 osobe, dvije ja i dva moja savjetnika su bila iz mog ureda, pa i oni mogu potvrditi moju priču, ako trebamo ići potvrđivati na drugi. Ja se nemam šta očitovati na izjave Orsata Miljanića, ja znam s kim sam razgovarao sam s predsjednikom države i znam šta sam dogovorio i to mogu potvrditi ljudi koji su bili sa mnom. I više neću uopće o tome komunicirati, znam šta sam dogovorio, znam šta sam komunicirao. I ako treba to potvrđivati 100 puta, onda više nema nikakvog smisla. A ako oni misle da je to tako bilo, neka oni to tako onda i drže kao takvo. A ono što sam ja naučio i što mi je škola bila tog sastanka, to je da u buduće više nikad neću razgovarati na riječ, nego ćemo imati zapisničara, imat ćemo promemoriju koju ćemo nakon sastanka potpisivati i onda s tom promemorijom ići dalje. Jer ovako očigledno nema smisla. Pa iznenadio me, naravno da bi iznenadio. Iznenadio me već nekoliko dana, ali evo, ja sam ovo što sam danas rekao, rekao sam možda malo više nego što sam inače rekao i nema više razloga uopće to ponavljati, sve drugo je jednostavno priča koju će interpretirati svako za sebe, koliko vidim, ne računajući, ne uvažujući ono što smo razgovarali, što smo dogovorili za stolom. Pa koji bi bio motiv Pantovčaka za vas? Ne, nisam se čuo više, poslije s tim se na tu temu. I nema potrebe da se čujemo i da se uvjeravamo ako oni misle da smo dogovorili onako kako oni tumače. Ja sam ponovit ću, 16. put, dogovorili smo se šta smo se bili dogovorili, to sam iskomunicirao i prenio premijeru. Nakon toga dolazi do promjene onoga što je rečeno u kabinetu predsjednika države i onda se to počinje tumačiti kroz javni prostor, kroz medije, naravno interpretirajući njihov taj sastanak na sasvim drugačiji način. Mi možemo ovako 2 godine se natezati. Pa ne znam, to je u ovom trenutku, kao što sam rekao, imenovanje ravnatelja SOA-e, imenovanje njegovog zamjenika, koordinirat će dalje i dogovarati potpredsjednik vlade Tomo Medved koji je zadužen za resor nacionalne sigurnosti. Ja sam išao tamo isključivo razgovarati o načelniku glavnog stožera i imenovanju njegovom, to je suglasnosti od strane vlade Republike Hrvatske na prijedlog predsjednika i isto tako temu koja je bila da li je to paket koji je trebao biti paket i kao takav je dogovoren i jedna smo se razišli s tog Pantovčaka i poslije toga je priča svima onda manje više jasna i slušamo i gledamo tu trakavicu već mjesec ili 15 ili 20 dana i jednostavno više nema nikakvog smisla. Neka tumači svako kako hoće, ja znam što sam tamo bio rekao, što sam dogovorio.